Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Oči hrvatske javnosti i dalje su uprte u ishod talačke krize u kojoj je otet Tomislav Salopek iz Vrpolja. Iako se odbrojavaju posljednji sati ultimatuma ISIL-ovih terorista, mnogi se nadaju da će ova priča ipak imati sretan kraj. Čelništvo hrvatske diplomacije od jučer se nalazi u Kairu gdje pokušavaju učiniti sve kako bi ova situacija imala pozitivan ishod. Tome se nadaju i žitelji općine Vrpolje. Naravno da smo šokirani svi i da od kad smo čuli tu informaciju, svi smo međusobno u nekakvim informacijama, poluinformacijama, pratimo medije, internet i tako dalje. Evo jučer ova vijest koju smo dobili svi, znači građani Republike Hrvatske, poglavito mi ovdje u Vrpolju, smo svi žalosni i očekujemo da će se to pozitivno riješiti. Evo, u suradnji sa nadležnim institucijama, znači ministarstvom. Imamo i neke informacije druge da bi to trebalo biti pozitivno i da bi naš Tomislav se trebao vratiti u Vrpolje. Mi se svi Vrpoljčani, a vjerovatno i građani Republike Hrvatske, molimo dragom Bogu da ga ponovo vidimo ovdje zajedno s nama u Vrpolju. Danas i sutra na snazi apel građanima da se u što većem broju odazovu na darivanje krvi jer prijeti opasnost da se zbog nedostatka zaliha krvi i krvnih pripravaka potpuno obustave operacije u svim slavonskim bolnicama. Naime, još jučer su zbog nedostatnih zaliha u Osijeku, ali i bolnicama u Slavonskom Brodu, Našicama, Vinkovcima, Vukovaru, Novoj Gradiški i Virovitici obustavljene operacije koje nemaju oznaku hitnosti. U Gradskom Crvenom križu navode kako do ovog nedostatka nije došlo zbog neispunjenja planova akcija dobrovoljnih darivanja krvi. Ovime je zapravo aktualiziran ranije utvrđen problem. Klinički zavod unatoč proširenom djelovanju na 7 institucija i dalje radi samo s jednim timom. Novom organizacijom darivanja krvi, organizacijom akcija darivanja krvi na terenu, to je uvjetovalo manji broj odaziva darivatelja. Pa upravo i ovi koji sam sad govorila, znači da su darivatelji koji su već u sistemu darivanja, da i oni negdje koliko god su svjesni, solidarni, koliko god su u cijelom tom programu darivanja, i oni su jednostavno zbog cijele te organizacije negdje onemogućeni doći dati krv. Ponovo ću apelirati na sve dragovoljne darivatelje krvi, a posebno na građane koji se još nisu uključili u ovaj program, da dođu, da se odvaže. Znam da tu ima i malo nelagode i kažem, svjesni smo i ovih drugih okolnosti, ali kažem, u pitanju su ljudski životi, u pitanju je zdravlje, u pitanju je kažem, evo, nečiji oporavak. Mjesom domovinske zahvalnosti započeli su velikogospojinski dani u župi Uznesenja Blažene Djevice Marije u Brodskom Vinogorju. Radi se o tradiciji staroj 22 godine kroz koju se vjernici duhovno pripremaju za vrhunac proslave, a to je obilježavanje blagdana Velike Gospe 15. kolovoza. Kroz sve dane devetnice vjernici će tijekom večernjih okupljanja i molitve kroz marijansku pobožnost imati priliku za duhovnu obnovu i zajedništvo. U devetnici se okupljaju župljani župe Uznesenja Blažene Djevice Marije, ali i svi vjernici iz okolnih župa i svi oni koji žele u toj devetnici slaviti Blaženu Djevicu Mariju, moliti njezin zagovor. Devetnica je osmišljena na način da svaku večer u 18:30 započne pobožnost koja traje do Svete mise koja je u 19 sati. Nakon Svete mise, prve dane imamo misu ovdje u ovom prostoru crkve, a sljedeće dane zbog većeg broja vjernika i zbog velikih vrućina imamo misu u našoj sjenici u parku. Nakon mise se redovito okupljamo oko kipa Uznesenja Gospinoga ovdje u našoj crkvi gdje se stavljamo pod zagovor njezin.
Ljeto je vrijeme kada se u Splitu održava završnica sportskih igara mladih. Nakon kvalifikacijskih natjecanja u gradovima i županijama diljem Hrvatske, najbolji međusobno odmjeravanje snage na Jadranskoj obali. Brojna delegacija iz Slavonskog Broda boravila je u Splitu na završnici od 20. srpnja do 1. kolovoza i u naš grad vratila se s brojnim medaljama. Što se rezultata tiče, najuspješnija je to godina, a organizatori osim toga pohvaljuju sve voditelje i mlade sportaše na uzornom ponašanju u Splitu. Znači imamo zlato u uličnoj košarci, ekipa Militanti sa trenerom Rimcem i Karlovićem. Zatim 2000. godišnje Splash Bros, oni su osvojili brončanu medalju, također u uličnoj košarci imamo zlato, u tenisu Sara Bodrištanac, broncu isto Matea. Zatim imamo srebro u 2000. godišnje odlična ekipa škola rukometa Brod. Zatim srebro Milić Interijeri, malo nogometna ekipa koja je stvarno u jednoj napetoj završnici protiv Požege pobjeglo zlato, ali dečkima svaka čast. Benjamin Gregurević u šahu broncu je osvojio. Stvarno ove godine smo se vratili iz Splita sa medaljama. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano i vruće vrijeme. Uz umjeren razvoj oblaka u drugom dijelu dana mogući su i lokalni pljuskovi i grmljavina. Vjetar slab, najviša dnevna temperatura uglavnom između 32 i 38 Celzijevih stupnjeva. Toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost. Želimo vam ugodan nastavak dana.